Povodom svjetskog tjedna glaukoma na Riječkoj klinici za oftalmologiju organizirano je besplatno mjerenje očnog tlaka. Jedan je to od pregleda kojim se može otkriti glaukom, kronična bolest vidnog živca koja se najčešće javlja poslije 40. godine života i to bez ikakvih simptoma. 70-godišnji Vladimir Peko svoju je borbu s glaukomom počeo prije 3 godine. Nažalost, ustanovljen je jako visok tlak od 43, tako da sam upućen na oftalmologiju tu u kliniku kao hitnoća i tada sam počeo sa pregledima, kontrolama, uzimanjem medikamenata, kapi, tablete i tako, sve što ide uz to. Ističe kako nikakve bolove nije imao, glaukomu je otkriven na redovnom pregledu. Operiran sam laserom, diodnim laserizacijom i sad baš danas sam sretan jer na tom oku gdje je bilo 43, sad je 40. Znači smanjilo se. Jeste li izgubili vid u ove 3 godine? Interesantno, pogoršao mi se vid na daleko, znači u minus sam išao, a blizu mogu čitati bez naočala, što je prije bilo obrnuto. Glaukom je u svijetu prvi uzrok nepovratnog gubitka vida i drugi najčešći uzrok sljepoće. Jednako su zahvaćeni muškarci i žene. Bez upozorenja i simptoma postupno oštećuje vid. Bez bolova, bez nekakvih specifičnih smetnji koje bi potencijalno glaukomskog bolesnika mogle potaknuti da ode oftalmologu. Taj bolesnik postepeno gubi periferni vid i kada se jave subjektivne smetnje gubitka centralne vidne oštrine, tada su već funkcionalna oštećenja jako zahvaćena. Ako vam netko u obitelji ima glaukom, velika je vjerojatnost da će se javiti u svakoj drugoj generaciji, iako na našem području postoje obitelji genetski opterećene glaukomom, pa se on javlja u svakoj generaciji. Potrebno je stoga nakon 40. godine napraviti jedan opći oftalmološki pregled na kojem će se pacijentu ispitati vidna oštrina, izmjeriti očni tlak i pogledati očni živac. Ukoliko postoje nekakvi rizikofaktori, bilo da je to povišen očni tlak prilikom mjerenja na pregledu ili pozitivna obiteljska anamneza, tada će se ti bolesnici kontrolirati onako kako im odredi oftalmolog i dalje će se nekakve druge dijagnostičke pretrage isto raditi ukoliko je to potrebno. Kod normalnih, zdravih ljudi svakih nekoliko godina se može otići na jedan kompletan opći oftalmološki pregled. Oštećenje vida nastalo zbog glaukoma je nepovratno, pa su rano prepoznavanje bolesti, dijagnostika i pravovremeno liječenje iznimno važni, zaključuje oftalmologinja Valković-Antić.